Nakon otkupa zbirke akademika Matka Pejića s arhivskom, knjižnom i likovnom građom u kojoj je likovna zastupljena sa 7661 dijelom, pristupilo se obradi građe, a zatim i organiziranju ove izložbe koja je tek početak budućeg prezentiranja. Na izložbi Akvalna Požega Matka Pejića izloženo je 60-ak likovnih dijela, uglavnom akvarela, koje je umjetnik slikao promatrajući grad i njegove dijelove iz različitih vizura. Slike su nastajale u rasponu od 1940. i 1941. godine, kada se pripremao za studij slikarstva, a zatim i tijekom narednih 20-ak godina. Iako svoj cjeloviti likovni opus Matko Pejić za života nije prezentirao javnosti da bi promovirao druge umjetnike, on je neprestano slikao, a svoje radove spremao. Danas, kada se detaljnije možemo upoznati s njegovim likovnim djelima, uočavamo da mu je jedna od najdražih tema bila Požega, čije motive slikao jasnim i svježim izrazom, neposredno i na otvorenom prostoru. Matko se najbolje mogao izraziti akvarelom, kako je to vidio i kod svojih profesora Vladimira Becića i Ljube Babića. Možda jer je u vodi, koja je, kako je rekao, gradila grad, prepoznao simbol Požege i njezinih stanovnika. Njegov pejzaž, krajobraz, prikazuje arhitekturu, ali ne onu građenu od drveta ili kamena, nego specifičnu požešku arhitekturu zelenila i vode, kako ju je Matko nazvao. Ona izvire, teče različitim prostorima, spušta se i isprepliče putevima, šumom, poljem, parkovima, vrtovima, uz požeške kuće i dvorišta, čineći Požegu posebnim gradom ugodnim za život. Ova je za gradsku sredinu netipična arhitektura prirode pretočena akvarelom u slike, a po mišljenju Matka Pejića Požegu karakterizira kao akvalni grad.
Slikar Požegu sagledava kroz pejzaž na kojem se temeljila i njegova životna filozofija. Pejzaž mu je najbolje sredstvo razmišljanja, jer je posredstvom njega svojom prodornošću shvatio nijanse jasnoće i ravnoteže, nalazeći bogatstvo u jednostavnosti. On je kroz umijeće promatranja i stvaranja umjetnosti učio čitati prirodu i čovjeka, razmišljati i razabirati ono bitno. Shvatio je kroz pejzaž kako požeška priroda pruža beskrajne zamisli slikovitih vrtova, staza ribnjaka, ukrasnih vinograda, raslinja i drugog. Slobodna krajobrazna arhitektura, na koju je odavno slikom ukazao Matko Pejić, je prirodni požeški dom, čiju raznoliku, estetsku i ekološku vrijednost neprestano otkrivamo. Tako je slikao i Dragutin Kiš, Matkov prijatelj, požeški gimnazijalac i jedan od naših prvih i najpoznatijih arhitekata i slikara krajobraza. On je životnu vrijednost pejzaža promicao kroz Centar za pejzaž u Urbanističkom institutu Hrvatske. Kao svestran umjetnik i inženjer promicao je parkovnu arhitekturu, zaštitu prirode i kulturne baštine te zaštitu prirodnog okoliša za što je u Japanu dobio najviša priznanja. Požeška pejzažna arhitektura našla je mjesto na Matkovim slikama. Njegova veza s Požegom i njezinim sadržajima nameće misao o nalaženju onog bitnog u rodnom gradu, a to je prepoznavanje Požege kao trajnog životnog potencijala.